Danas za vas kuhali su riječki nadbiskup Mate Uzinić, svećenici Zlatko Čibarić, Ivan Milardović, Marijan Šterić, Marko Šarić, vjeroučiteljica Marta Zoretić i sestra družbe Presvetog srca Isusova Kristina Tunić. Riječ je o humanitarnom projektu kojega je Gradsko društvo Crvenog križa Rijeka pokrenulo u rujnu ove godine i u protekla 3 mjeseca pregače su navukla poznata lica iz riječkog javnog života koje su zajedno sa zaposlenicima ugostiteljskih djelatnosti Crvenog križa Rijeka pripremala obroke za njihove korisnike, a sve s ciljem dodatnog senzibiliziranja šire javnosti za osobe kojima je pomoć u istinu potrebna. Tu sam zbog toga da dadem podrške Crvenom križu i da zahvalim za ono dobro koje čine u našem gradu i za one koji su potrebni u našem gradu. Mi imamo Caritas, ali zahvaljujući Crkvenom križu, naš Caritas u nekim dijelovima ima manje posla, kao što i Crveni križ, zahvaljujući našem Caritasu, u nekim dijelovima ima manje posla. Zapravo mi smo jedni drugi poslani istim ljudima i međusobno se nadopunjujemo, a svi smo pozvani činiti dobro i dobro zapravo nema neki drugi predznak u smislu podjela, nego ono što nas međusobno povezuje. Ovdje sam i osobito zbog tog što smo posljednje vrijeme s Crvenim križem, mi iz Riječke nadbiskupije i drugi naravno i grad i drugi koji su se uključili u ovu priču oko migranata, ušli zajedničke aktivnosti oko brige za migrante koji prolaze kroz naš grad. Evo, zahvaljujem Crvenom križu što svaki dan priskrbljuje obroke, tople obroke za te ljude, kao i svima, osobito volonterima koji čine sve da se ti obroci, ali sve drugo što je tim ljudima potrebno, naravno u onoj mjeri u kojoj to mi možemo, može obaviti onako kako treba. S ciljem da oplemenimo obroke potrebitima, beskućnicima, onima kojima je pomoć uistinu neophodna, svaki mjesec u goste pozivamo neke od poznatih imena iz društvenog, političkog, kulturnog života kako bi i oni poslali poruku široj javnosti da je dobro činiti dobro. Nažalost, broj potrebitih iz dana u dan raste, mi bismo bili sretniji da taj broj opada iz dana u dan, no međutim njihov broj raste, tako da evo, želimo i na ovaj način potaknuti, senzibilizirati javnost, dati poruku građanstvu, poslati poruku obrtnicima, gospodarstvenicima, kako bi i oni na svoj način pripomogli, kako bi danas sutra bilo što manje gladnih, a što više sretnih ljudi na ovome svijetu. Matija Čepić Nazare surađuje sa Crvenim križem već 18 godina. Imamo jako dobru suradnju što se tiče hrane, ali još više u smislu donacija kad imamo prigoda. Imali smo nekoliko prigoda vezano uz sve one nedaće koje su događale u našem narodu. Voljela bi jednostavno narodu našem prenijeti tu istinu da se može pomoći sa najsitnijim stvarima i sa najmlađima. Mi radimo dječjem vrtiću Nazaret i preko djece i njihovih roditelja uspijevamo skupljati različite donacije i donirati Crvenom križu i drugim potrebnima koji su oko nas. Naša suradnja sa Crvenim križem i općenito potreba da pomažemo najsiromašnijima zapravo je nastavak onoga što smo naslijedili od naše majke Krucifikse kao njezine nasljednice koje djelujemo u našem gradu Rijeci. Ona je započela sa najsiromašnijima. Naš apostolat trenutno nije sa najsiromašnijima, ali pokušavamo im se približiti na način na koji su danas dostupni i mogući. Puno, reklo bi se i previše, je onih koji su potrebni darovanog toplog obroka. Na sreću isto toliko i onih koji imaju srce za pomoć bližnjemu. Imamo jednu publiku
koja je osjetljiva. To su djeca i samoplatiše, odnosno penzioneri, ljudi koji su ostali bez doma, koji su na ulici, ajmo reći, za njih kuhamo. Znači, i to nam je vrlo osjetljiva tema, tako da mi u principu oko 800 obroka pripremamo za djecu, pripremamo oko 300 obroka za pučku kuhinju, što sam naveo ove ljude koji su s nekim razlogom izgubili svoj dom, i pripremamo, nažalost, isto za emigrante koji su sad u sustavu našeg Crvenog križa, i za njih isto također kuhamo. Znači, jedna količina od, ja bih rekao, od 1300 do 1700 nam se vrti obroka dnevnih. S time da imamo tu 4 različita menija, znači za svaku publiku drugačije i menije. O činjenici koliko je ovaj hvale vrijedan projekt prepoznat i cijenjen, dokazuje pismo podrške apostolskog nuncija u Hrvatskoj Đorđa Lingue. Dodajmo da su sudionici uz samo kuhanje darivali i namirnice kojima su oplemenili obroke za potrebite. Projekt pomaže ne samo onim najpotrebnijima, nego uključuje druge koji svojim primjerom pokazuju da suosjećanje treba potvrditi konkretnim djelima ljubavi za bližnjega.